U prigradskom naselju Kamenica uloženo je milijun i pol kuna u izgradnju nogostupa dužine gotovo jedan kilometar, zatim cestovne odvodnje i kanalizacije. Zajednička je to investicija grada Lepoglave i Županijske uprave za ceste. Istovremeno s hrvatskim se vodama radilo na uređenju potoka u Kamenici. Uz rekonstrukciju nisko-naponske mreže koje želimo još napraviti na tom području, mogu reći da je to jedan standard koji može biti ogledni primjerak i za cijelo područje grada Lepoglave. Naravno, kod Kamenice bih isto spomenuo da smo pred završetkom cijelog tog prstena sa odvodnjom i program koji smo kandidirali prema ipardu fondu Fonda Europske unije sa željom da napravimo pročistač. Vrednost investicije je 2 miliona kuna. Za taj projekt gotova projektna dokumentacija je dobivena građevinska dozvola. U Lepoglavi očekuju da će se s izgradnjom pročistača otpadnih voda krenuti na jesen, čime će Kamenica biti prvo gradsko naselje koje će imati zaokruženu cijelinu u sustavu odvodnje. Naš najveći projekt kanalizacije koji obuhvaća i centar Lepoglave i šire područje za 5000 ekvalente jedinica priključaka. Također smo kandidirali prema EIP3 programu sa hrvatskim vodama. Evo i želimo da je taj projekt tijekom ove godine krene i da onaj gorući problema, to je problem kanalizacije u centru Lepoglave i konačno riješimo u prvoj polovici godine intenzivno se radilo na programu tekućeg održavanja tako je završena sanacija rupa i uređenje bankina na lokalnim nerazvrstanim cestama uređeni su potoci na gradskom području sanirana opasna klizišta ali i brojni propusti na koje su ukazali mjesni odbori za tekuće održavanje za ovu je godinu iz gradskog proračuna izdvojeno nešto manje od milijun kuna a radovi će biti nastavljeni nakon što popuste ljetne vrućine